Glava 7. Potom četvrte godine cara Darija dođe riječ gospodnja Zahariji četvrtoga dana devetoga mjeseca Kazleva. Kad poslaše u dom Božji Sarazara i Rogomeleha i ljude svoje da mole gospoda i da govore svećenicima koji bijahu u domu gospoda nad vojskama i prorocima i reku: hoćemo li plakati petoga mjeseca odvajajući se kako čini smo već toliko godina? I dođe mi riječ gospodnja govoreći: kaži svemu narodu zemaljskom i svećenicima i reci: kad postiste i tužiste petoga i sedmoga mjeseca za 70 godina, edali meni postiste? A kad jedete i pijete, ne jedete li i ne pijete li sami? Nijesu li to riječi koje je Gospod proglasio preko pređašnjih proroka, kad Jeruzalem bješe naseljen i miran, i gradovi njegovi oko njega, i kad bijaše naseljen južni kraj i ravnica? Dođe riječ gospodnja Zahariji govoreći: ovako govori Gospod nad vojskama, sudite pravo i budite milostivi i žalostivi jedan drugom. I ne činite krivo udovici ni siroti, inostrancu ni siromahu, i ne mislite zlo jedan drugome u srcu svom. Ali ne htješe slušati i uzmakoše ramenom natrag i zatiskoše uši svoje da ne čuju. I srcem svojim otvrdnuše kao dijamant da ne čuju zakona i riječi koje sla Gospod nad vojskama duhom svojim preko proroka pređašnjih. Zato dođe velik gnjev od Gospoda nad vojskama. Zato kao što on vika, a oni ne slušaše, tako i oni vikaše, a ja ih ne slušah, govori Gospod nad vojskama. Nego ih razmetnuh po svim narodima kojih ne poznavaše, i zemlja opustje iza njih, da niko u nju ne dohođaše, niti se iz nje vraćaše, i obratiše milu zemlju u pustoš.